tehničkih uvjeta i cijele situacije, ja ću vas lijepo zamoliti da još jedanput svi nastojite držati razmak jedni od drugih, barem na metar i po do dva, i da svi, dakle, osim oni koji su govornici ovdje po mikrofonu, da budete pod maskama, dakle, zbog posebnih epidemioloških pravila, da svi koji niste ovdje pred mikrofonom imate maske i držite propisanu distancu. Hvala lijepa. Online Live TV Croatia, 110 godina Hajduka, otkrivanje spomenika Frane Matošića. Frane Matošića je prisutna, čeka se otkrivanje spomenika. Ispred stadiona u Poljudu smo, 110 godina Hajduka, Online Live TV Croatia, specijalna emisija slavljenika Hajduka. Online Live TV Croatia. Splitski dnevni džir, direktno je iz Splita. Otkrivanje spomenika Frane Matošiću. Najvećem strijelcu svih vremena hrvatskog nogometnog kluba Hajdu. 729 golova. Sve je spremno za otkrivanje spomenika. Mirta Šurjak. Poštovane dame i gospodo, drage hajdukovke i hajdukovci, dragi prijatelji splitskog Hajduka, dobar vam dan i dobrodošli na, ma možemo tako reći bez obzira na sve ove uvjete koji vladaju u svijetu, na veliku bilu feštu, jer ovo je uvijek velika i posebna fešta. Ove godine u posebnim i drukčijim okolnostima, ali kao što se to uvijek kaže, Hajduk je u svim teškoćama odoljevao svemu. Bio je uvijek drukčiji, posebniji i jači od svih nedaća, pa tako i ove godine. I zaista lijepo vas je vidjeti ovdje u tolikome broju. Za početak, eto, moramo pozdraviti i sve navijače koji zbog ovih posebnih ovogodišnjih okolnosti nisu mogli biti s nama, a ima ih zaista na svim svjetskim kontinentima, jer kao što se kaže i na kraju svita za Hajduka i Splita. Ja vas molim da jednim velikim pljeskom za početak pozdravimo našeg slavljenika, 110-godišnji Hajduk. A za početak ovog protokolarnog dijela pozivam predsjednika uprave Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, gospodina Lukšu Jakovušića, da pozdravi sve okupljene. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Moram priznati, u početku očekivali smo da vas je malo više, ali samo proteklih par dana očekivali smo i da vas je nešto manje. Radišnje 25. Hvala svima što ste došli. Dozvolite da im predsjednika nadzornog odbora Benjamina Perasovića čestitam svima, svim Hajdukovcima, 110. rođendan. Vidite da nekako predstavljam sam ovaj službeni Hajduk, tu je i predsjednik skupštine Vinko Radovani. Pozdravljam i gradonačelnika koji je puno pomogao da dobije ovaj spomenik legitimitet i pripremi ovog govora.
gospodine Radovani, a što reći? A on govori, a što ćeš reći? Frane Matušić, dovoljno. Svako ko zna, zna, svako je Hajdukov, zna što znači Frane Matušić. 739 utakmica, 720 godina. Teško da će iko to ikad ponoviti. Drugačija su vremena, istina, ali treba izići 739 puta i treba zabiti. Tako da, govorimo o jednom od najvećih. Bio je kapetan, lider, kako to piše, slušalo ga se i na terenu i van terena. I to nam je danas potrebno. Taj leadership na svim razinama. Na svim razinama kluba, čak i van kluba. Neću dužiti, ali imam potrebu zahvaliti se svima, ali prije svega dozvolite obitelji Matošić i čerkama Kati i Milojki, unuku Frani, a evo sad sam upoznao i praunuka Ivana. Hvala obitelji na susretljivosti što nam je pomogla da ovo saživi. Hvala veteranima i svim onima, ali posebno veteranima koji su najzainteresiraniji da spomenik ugleda svjetlo dana, ono što se reče. Međutim, evo sad vidite ovdje gdje stojimo s ovim tematskim parkom, sa ova dva spomenika i ovo čini jednu lijepu cjelinu i Hajduk je prvak u tim proslavama, ali nadamo se da ćemo rezultatski vrlo brzo doći na taj nivo. Ovim godina gajimo tu tradiciju i imamo se s čime podičiti. Nadam se vrlo brzo da ćemo i sa rezultatom. Ne mogu zaboraviti i one koji su autori ovoga spomenika, Davor Kamenjarin. Moram spomenuti iz Nerežišća, s Brača, kamenoklesarsku radionicu našeg Jakija Jakšića, ali ostalo i da ljevaonica Levartis, ali dozvolite da malo privatiziram, sad ovo nije mi to napisano, ali posebno bi se zahvalio našem Jurici Gizdiću koji nas je obavještavao i kad svi ste vi zaslužni, ali znali smo i kad je spomenik prešao granicu i kad je na Bosiljevu i kad je tu i Šleper i svi vi koji surađujete s Juricom znate koliko mu to znači, tako da posebno hvala njemu. I na kraju, evo, sve vas lijepo pozdravljam i nekako i simbolično da Frane Matošić i njegov kum Bernard Lukas čuvaju klub i ova vrata i nadam se da će ovaj tematski park saživit u još boljoj punini i da nas čuva i ufamo se bolja vremena. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo gospodinu Jakobušiću. Evo da ne propustimo ovdje jednim velikim pljeskom. Molim vas, pozdravite cijelu obitelj Matošić koja ovdje došla u velikom broju na čelu sa čerkama gospodina Frane Matošića, to su gospođe Katja Spajin i Milojka Rajić, zatim njegov unuk Frane Dražen Spajin i praunuci Frane Duje i Ivan koji će kasnije ovdje nam se pridružiti pri otkrivanju spomenika. Posebno mi će vas pozdraviti iz splitskog gradonačelnika gospodina Andruta Smoljevića, zatim pročelnika službe za društvene djelatnosti gospodina Matu Omatića, predsjednika službe spomenika gospodinu koji je napravio to i posebno predsjedniku Hajduka koji je omogućio da se u konačnici realizira Hvala Ljubica Gizdića tu u Osijeku. Ovo je
danas rođena Hajduka u uvjetima kakvi jesu. Stoga s ovoga mjesta čestitam rođendan svima, svima navijačima Hajduka. To cijenimo gdje bilo. Samo tako. Nikad tako, Hajduk, rijetko da će se roditi tako kapetan kako je bio Frane, koji je svojim stasom, gordošću, ponašanjem djelovao impresivno. Čim je došao na stari dvor, to je bila tišina. Slušalo se svaka riječ Frane Matožića. Od ovim podacima svi znate, svi znamo kada to bilo u tome se godilo, u tome nebi. Ali najveći doprinos je ovo što je on i njemu Vukas, pokojni, onda Luka, Tenešić, svi ovi velikani, oni su živili ideju Hajduka. Oni, njima je Hajduk bio ideja, ideje su vječne. Prema tome mi smo inficirani. Inficirani smo od njih, odnosno mogli bi to nazvati danas u ovom stanju, u ovom vremenu da smo inficirani Hajduka. Učili, osposobili da mogu se nositi sa ovim zadacima. U projektu sudjelovali su Goran Valić za početak, koji je cijeli postav ovoga
s menom odradio od konstrukcija svega. Dalje nastavili su moje kolege Josip Sovulj i asistent Gianni Martinić koji su pomogli u ljevanju ovoga spomenika. Dva puna dana posla, ali evo, sve da ga uspijemo realizirati na vrijeme ovdje. Također moj kolega Josip Sovulj je zaslužan i za ovaj natpis koji je, se nalazi na postamentu i junačka odradija u cilj jedan dan i na vrijeme smo uspjeli. A danas uz ovo što je napravio za Hajduk dijeli rođendan, tako da se ova digoda si sretan ti rođendan. 110. toga i dalje. I evo, za kraj, želio bih reći da je ovo za mene bilo jedno iznimno iskustvo, jedan stvarno pečat u nekom začetku moje karijere, nadam se, i da će ovi spomenik generacijama dalje pričati priče o slavnim danima Matošića Franje. Hvala vam. Puše, nadam se da me neće otkriti ovaj spomenik prije vremena. A ja ću sada još, samo dozvolite mi da pozdravim, ovdje su s nama još i Franini unuci Igor i Ksenija, da i njih ne zaboravimo, dakle u istinu brojna obitelj Matošić. Pa svi volimo naše dide i naše predke, a možete da zamislite kako je to ponos i čas kad vam je dida bio Frane Matošić. Zato mi sad ovdje posebna čast pozdraviti njegovog unuka Franu Dražena Spajina, koji će vas pozdraviti u ime cijele brojne obitelji Matošić. Dragi Hajdukovke i Hajduci, ja vas sve srdečno pozdravljam. Na samom početku želio bih se zahvaliti svim ljudima koji su radili na ovom projektu, ali ipak želim istaknuti. Veliko hvala gospodine predsjedniče Lukša Jakovušić, jer ste vi bili točka na i ovog projekta. Veliko hvala Anti Ivkoviću Zonzi i Jurici Gizdiću, koji su bili zagovarači, podrška i matica da se ovaj projekt što prije realizira. Veliko hvala Gianniju Martiniću, Josipu Sovulju i gospodinu Jagi Jakšiću iz Brača, koji je poklonio ovaj prekrasni ornament. Za Franu Matošića možemo reći da bija čovjek koji je neizmjerno volio svoj Hajduk, svoj Split i svoju Dalmaciju. Uvijek kontra mraku, kontra sili, njegov interes je bija interes Hajduka. I nikad se nije diza iznad Hajduka. Svom karizmom, ponašanjem i djelima, kako na terenu, tako i van terena, zajedno sa ostalim legendama Hajduka, omogućio je današnjim generacijama da s ponosom kliču Hajduk živi vječno. Na kraju vam se želim svima zahvaliti što ste ovdje zajedno s nama uveličali ovaj dan za porodicu Frane Matošića. I šaljem vam jednu poruku da smo svi mi prolazni, a Hajduk živi vječno. Sretan ti 110. rođendan moj Hajduče, starče za uvijek mlad. Hvala vam lijepa. Bravo, hvala lijepa na ovim prekrasnim riječima. Ja mislim da i dida Frana, ako nas sad odavde gleda s neba, bio bi ponosan na ove riječi svoga unuka Frane Dražena Spajina. Došli smo sada do ovog najsvečanijeg trenutka, do otkrivanja spomenika legendi. Legende možda odlaze s ovog svijeta, ali nikad ne umiru. Tako i Frane Matošić u srcima navijača, baš koji klub, živit će vječno. Pozivam sada njegove kćeri, gospođu Katiju Spajin i Milojku Rejić. Zatim, jedan poseban pljesak za gospodina Bogdana Kragića. On je posljednja živuća legenda ove slavne Hajdukove generacije 50-ih godina, koja je osvojila 3 titule prvaka države. Kažu, bile bi još 2 da ih u tome nisu zaustavili. Inače, Franin veliki prijatelj i suigrač i predsjednika uprave Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, gospodina Lukšu Jakobušića, i također čovjeka kojeg moram ovdje pozdraviti, gospodinu Juricu Gizdića, velikog entuzijasta, zaljubljenika u ovaj klub, također jednog velikog dijela ove cijele današnje svečanosti. Evo ga, gospodo, izvolite. Otkrite svečano spomenik Frani Matošiću. Mirta, maši mikrofon. Povuci ga sve. Uzmi ga tako. Eto. Da,
jedan veliki pljesak za ovaj povijesni trenutak na Splitskom poljudu. Dakle, novi spomenik na Poljudu legendi Hajduka Frani Matošiću, legendarnom kapetanu, nositelju zlatne kapetanske trake, nositelju kopačke s briljantom, čovjeku koji je za Hajduk odigrao 739 utakmica, postigao 729 golova. Čovjeku i legendi koja će uistinu živjeti vječno. Zahvaljujemo ovdje svima, naravno nazočnima, njegovoj obitelji, čerima, gospođi Kati Svaj, Milojki Rejić, gospodinu Bogdanu Kragiću, predsjedniku uprave Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, gospodinu Lukši Jakobušiću i naravno autor spomenika, gospodinu Draženu Kamenjarinu. Sada ću pozvati gospodina Lukšu Jakobušića da uruči prigodan dres, dakle dres koji je posebno izrađen za ovu priliku, zna sjećanje na ovaj veliki dan, dres koji je posebno Hajduk izradio, možete ga ovdje vidjeti, od traga piše Frane Matošić, 739 nastupa, 729 pogodaka, a sprijeda današnji datum 110. rođendana Hajduka, 13. veljače 2021. godine. Svog slavnog oca, legende Hajduka, Frane Matošića. Zaista veliki, emotivni trenutak i veliki dan, evo, za svih, za sve navijače Hajduka, a posebno za obitelj Frane Matošića. Da, a ja ću sada na kraju ove svečanosti pozvati Franine praunuke, Franu, Ivana i Duju, da dođu ovdje i da uruče jedan poseban znak pažnje i zahvalnosti predsjedniku uprave Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk. To je mali odjev spomenika Frane Matošića i knjiga Frane Matošić, najveći kapetan. Evo, dođite, momci. Evo, krenite se tamo prema brojnim novinarima i fotoreporterima. Dakle, Frane, Ivan i Duje, Franini praunuci, predsjednik uprave Hajduka, Lukši Jakobušiću, uručit će poseban znak pažnje. To je mali odljev spomenika i knjiga svog pradjeda Frane Matošić, najveći kapetan. Može, može. Evo ga, Lukša Jakobušić, nešto još. Nije predviđeno protokolom, ali nešto mi je tu zapisala obitelj, zadržat ću to za sebe. Ali ću jednom ću učitati, odnosno svima vama. Hvala obitelji, iznenadili ste me, pokazali ste koliko je cijela velika obitelj. Hvala vam. Hvala lijepa svima vama. Hvala lijepa i Frani Matošiću, najvećem kapetanu ovog bilog broda, i neka ga dalje gore s neba čuva i nosi po svim bonacama i neverama. I ne zaboravite najveće pamtićemo dane, slavne dane Matošića Frane. Još jedan put svima vama hvala lijepa i sretan rođendan Hajduče. Hvala.
Obitelj Frane Matošića, online live TV Kveša, 110 godina Hajduka i otkrivanje spomenika Frane Matošića. Da će se izjave, dakle, aktera ove današnje svečanosti biti ovdje u lobiju, dakle, na samom ulasku u Hajduk, pa ih sada molim da otiđu tamo, odnosno da dođu po izjave. Hvala lijepa. Live TV Kroeša, Splitski dnevni džir, 110 godina Hajduka, rođendan, 13. veljače 2021. Otkriven je spomenik Frani Matošiću. Nadam se da ste zadovoljni. Do sljedeće prilike, pozdravljam vas, sa vama je bio Boris Vicenzo Dalmatino, direktno sa Poljuda. Uživajte. Obitelj Frane Matošić. Od rođenja svoga ponosan uz tebe, od kad zraha više, od kad zraha više.
online live TV Kreša, splitski dnevni džir. Vidimo se sljedeći put, sa vama je Via Boris Vincenzo Dalmatino, 110 godina Hajduka, rođendan i otkrivanje spomenika Frani Matošiću. Do viđenja. Vidimo se.